U stanju svih dnevnih aktivnosti često smo zaposleni, naš zaposleni je često i rastresen, naše tijelo je prisutno ovdje, ali je često negdje drugdje. Ili je u prošlosti, ili je u različitim projektima, ili u budućnosti, ili u mreži iritacije, ljutnje, neostvarenih želja, strahova, očekivanja od drugih, od sebe. Znači, često puta tokom jednog dana i tijelo nisu zajedno. Ne živimo prisutno. Ovom vježbom, znači mindfulnessom tijela, između ostalog postižemo i sjedinjenje uma i tijela. Utjelovljujemo Kada spoznaje tijelo, kada se svjesnost prelije tijelom, počinjemo živjeti u potpunosti prisutni za sebe i za druge. A biti prisutan za druge najveći je poklon koji im možemo dati. Često puta ljudi žive zajedno godinama, ali zapravo nikad nisu prisutni ili vrlo rijetko su prisutni jedni za druge u toj svakodnevnici i u tom životu. I zato biti prisutan, pokloniti prisutnost drugima, slušati prisutno, biti prisutan tijelom i umom za drugu osobu kad komuniciramo, to je čudo. Zato jer je vrlo rijetko i vrlo dragocjeno. U današnje vrijeme mnogi od nas radimo za računalom i prilikom rada za računalom ili pametnim telefonima izgubimo se u tim društvenim mrežama, u kodiranjima, u vijestima, u prijateljima virtualnim. Zaboravljamo na tijelo, zaboravljamo na ljude koji su tu u neposrednoj okolini pored nas. Povratak tijelu ovom praksom mindfulnessa tijela osvješćujemo prisutnost našeg tijela. To je poput povratka kući u tijelo koje često puta iskušava neku bol, neku napetost ili ga osvješćujemo tek onda kada nam se pojavi neka bol. Zato ovom praksom mindfulnessa tijela, disanjem, kada razmišljamo o disanju, pomislimo ja udišem, izdišem i otpuštam svu napetost u svom tijelu. I dozvoljavam potpunu opuštenost. Kada idete tokom meditacije, onda možete tako pomisliti, što ćemo i kasnije napraviti u meditaciji. Jer kada je tijelo opušteno, ono jača svoj kapacitet za izlječenje, za regeneraciju. Ako pomislite na životinje koje, kada su ranjene, šta rade? Oni imaju tu drevnu mudrost koju smo možda i mi imali, koju i mi imamo, osame se, idu negdje i u miru su, umire se. I umire se dok se ne iscijeli ta rana koju imaju, ako se na sreću iscijeli. Dakle, kod nas već smo pomalo to zaboravili, pa čim se malo pojavi bol, idemo odmah po lijek. Ili neki lijek za bol, lijek za ovo, lijek za ono, kod doktora, ovamo. Znači, ne dajemo uopće prostor u tijelu da se umiri, često puta. Dakle, temeljna praksa ove mindfulnessa tijela, jedna između tih praksi je i opuštanje tijela, gdje jačamo kapacitet opuštenosti. I zbog toga jer u našoj kulturi u kojoj živimo se često potiče aktivnost tijela, želja da se uvijek nešto radi, da se uvijek nešto ostvaruje tijelom, ali činiti je samo jedan od načina doprinosa sebi i svijetu oko sebe. Biti je drugi način doprinosa. Biti opuštena, suosjećajna osoba koja je puna ljubavi, to je iznimno veliko činjenje. Tada samo prisustvo takve osobe u nekom prostoru ili nekoj obitelji postaje instrument iscijeljenja. Nadvladati svoje žudnje, svoje ljutnje, svoje strahove, svoja očekivanja od drugih, svoja očekivanja koja smo nametnuli drugima, to zaustaviti povrijeđivanje drugih. Kada uspijemo u tome, kada krenemo na taj put, sve aktivnosti našeg posla, našeg učenja, našeg studija, našeg komuniciranja poslovnog, našeg obiteljskog komuniciranja, sve postaje prožeto tom motivacijom, tom energijom mindfulnessa. I to je vrlo moćna energija. I osoba koja u tome uspijeva obasjava ovaj svijet poput sunca oslobođenog od oblaka.